Hvala vam što ste došli na konferenciju za medije. Naša tema današnje konferencije, osim ovog što će se događati danas u Saboru vezano i uz zakon o dječjem doplatku i inkluzivnom dodatku, zapravo tiče se širih reformi Možemo vezano uz dječji doplatak, koje ćemo naravno predložiti i u ovim izmjenama zakona, ali koji će biti ključni za predstojeći naš predstojeći program vezan uz socijalnu zaštitu. Prvo ću pročitati naših pet ključnih zahtjeva, odnosno prijedloga, a onda bih obrazložila pojedinačno svaki od njih. Dakle, prvo po pitanju dječjeg doplatka, ono što mi tražimo je da se dječji doplatak usklađuje na godišnjoj razini, da se usklađuje s troškovima života, odnosno tražimo godišnju indeksaciju dječjeg doplatka kako bi on uistinu mogao pratiti rast inflacije i biti adekvatna pomoć svim obiteljima. Drugo, ono što mi predlažemo jest interventna mjera koja odgovara na probleme obitelji koji imaju zapravo zabrinjavajuću situaciju sa trenutnom krizom stanovanja. I konkretno, ono što konkretno tražimo je da se pri računanju cenzusa od ukupnog dohotka, dakle svih članova zajedničkog kućanstva, oduzme iznos koji obitelj plaća ili za najamninu ili za ratu stambenog kredita, da bi se time uključio što veći broj obitelji koji imaju problema sa cijenama stanovanja u mjeru dječjeg doplatka. Treće, naravno da dugoročno smatramo da Hrvatska treba ići prema univerzalnom dječjem dohotku i povećati doplatku i povećati naravno cifre izdvajanja iz proračuna, ali ova interventna mjera upravo bi uključila veći broj obitelji koji uistinu se bore sa ogromnim cijenama stanovanja. Četvrto, mislimo da dječji doplatak treba prepoznati sve vrste obitelji koji su u povećanom riziku od siromaštva. To su dakle i, kao što znamo, osobe s invaliditetom, ali i jednoroditeljske obitelji koje vrlo, vrlo često nisu prepoznate u našim sustavima, odnosno činjenica da imaju povećanu stopu rizika siromaštva se vrlo često ne uzima u obzir. I posljednje ono što ćemo predložiti je da se umrežavaju konačno sustavi koji priznaju socijalne naknade, jer danas imamo zapravo različite sustave na koji se pojedini korisnici moraju prijavljivati, koji nisu ni na koji način umreženi, i zbog toga je zapravo i sam obuhvat obitelji i dječjeg doplatka, ali recimo i niz nekakvih socijalnih mjera, dakle ne samo dječjeg doplatka, velik broj obitelji zapravo u njima ne sudjeluje. Evo, sad bih komentirala, odnosno prošla kroz malo detaljnije kroz svaku od mjera. Znači, zašto tražimo da se dječji doplatak usklađuje na godišnjoj razini? Kao što znamo, to sada nije slučaj. Iako je dječji doplatak nekad bio vezan upravo uz prosječnu plaću. Znamo da se iznosi nisu godinama povećavali, da je zbog toga, recimo to tako, jer to činjenica, zbog toga je pala realna vrijednost dječjeg doplatka, baš zbog toga što se iznosi nisu godinama povećavali, no ni cenzusi se godinama nisu povećavali. Konkretno, cenzusi nisu rasli od 2018. godine. Dakle, situacija koju sada imamo je da se čeka nekoliko godina da bi se podigao cenzus, recimo čeka se pred izbore, pa se tek onda povećavaju iznosi i cenzusi, a u međuvremenu zapravo velik broj korisnika ispada iz sustava, ispada iz prava na dječji doplatak. Podsjetit ću, iako je to bila davna godina, da je 2002. godine, dakle pred 20 godina, ovom mjerom bilo obuhvaćeno oko 500.000 djece, da bi ta brojka godinama padala, i od tada se progresivno iznosi smanjuju i iznosi i broj korisnika, da bi se oni sada opet vratili na isto. Možemo govoriti recimo i o protekla dva mandata vlade. Prvo 2016. tada je bilo oko 328.000 korisnika, onda je 2022. broj se još smanjivao, pa ih je bilo oko 125.000 korisnika, i sada se najavljuje nakon godina uštede da se taj broj ponovno vraća na 500.000 koji smo imali 2002. Naravno da povećanje pozdravljamo, iako se ne radi o značajnim ciframa, i ono što naglašavaju stručnjaci je da je država zapravo godinama štedila na dječjem doplatku upravo ovim ispadanjem korisnika,
i nepravilnim podizanjem, odnosno nepostojanjem indeksacije dječjeg doplatka. I iz tog razloga, kao što sam rekla, mi se zalažemo za godišnju indeksaciju, kako između ostalog dječji doplatak ne bi bio instrument izbora predizbornih kampanja ili bilo kakve odluke koje je arbitrarno, koja pripada policiji, nego je to jednostavno pravo svakog djeteta na dječji doplatak. Drugo, kao što smo rekli, to nam je bitna mjera i u kontekstu stanovanja. Dakle, interventna mjera koja bi odgovarala na veliku stambenu krizu koja pogađa dobar dio obitelji, što smo rekli da tražimo da se, kad se računa cenzus, od zajedničkog dohotka kućanstva oduzme iznos koji obitelj plaća za najamninu ili za ratu stambenih kredita. To su veliki iznosi. Jako puno obitelji ima problema sa plaćanjem stanarina. Znamo da je stanovanje jedan od glavnih uzroka dječjeg siromaštva i činjenica je da država do dan danas nije razvila niti jedan instrument koji bi na neki način adekvatno utjecao na cijene stanova, a niti do dan danas nemamo registar kućanstava da bi mogli precizno naciljati mjere onima kojima najviše trebaju. I u takvom pomanjkanju instrumenata ovaj kriterij može biti itekako koristan, jer zapravo cilja obitelji koji se bore sa cijenama stanova. Kao što sam rekla, taj tip mjere Grad Zagreb već ima. Dakle, Grad Zagreb koji ima jedno od najpriještivijih cijena vrtića u Hrvatskoj i tu pri računanju cijene vrtića se oduzima iznos za najamninu, odnosno za ratu kredita. Već sam spomenula da bi se trebala povećati izdvajanja vezana uz sam dječji dohodak, da bi se išlo prema univerzalnom dječjem dohotku, ali mi smatramo da i takav univerzalni dječji dohodak mora imati socijalno progresivne stope. Dakle, oni koji imaju manje trebaju imati veće iznose dječjeg doplatka. Što se tiče obitelji koji su rizik od siromaštva, ako pogledate recimo statistike Državnog zavoda za statistiku, vidite da su baš jednoroditeljske obitelji u posebnom riziku od siromaštva čitav niz godina. 2020. je rizik od siromaštva obitelji bio 30%, onda 2021. opet preko 30%, sad se nešto smanjio na 24%, međutim to je i dalje puno više od prosjeka rizika od siromaštva koji je u Hrvatskoj oko 20%. I zato mi smatramo da bi zakon trebao obuhvatiti i veće iznose za jednoroditeljske obitelji, ne samo 15%, i da bi trebao obuhvatiti ne samo samohrane roditelje, nego i jednoroditeljske obitelji u povećani dječji dohodak. Doplatak. I zadnje, kao što sam rekla, umrežavanje sustava, evo tu ću navesti samo jedan primjer zašto je to važno, zato što godinama, recimo ljudi koji se prijave na zajamčenu minimalnu naknadu, se prijave na zajamčenu minimalnu naknadu i onda se moraju ponovno prijaviti na dječji doplatak. Zašto? Ako je vrlo jasno da oni spadaju u cenzus, pa zato što jedan sustav radi Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje, a drugi zapravo rade Centar za socijalnu skrb. I to dovodi do toga i da se smanjuje broj korisnika i da se dugo čeka na naknade i da nemamo bolji obuhvat korisnika. Kao što ste čuli, u nekim situacijama znamo i da neki ljudi recimo imaju pravo na dječji doplatak, ali se ne prijavljuju ili se ne prijavljuju na vrijeme ili nisu informirani. Takva bolja informatizacija sustava na koji se čeka godinama kao reformu je nešto što nam itekako treba. Evo, to je bilo to. Hvala. Ako ima pitanja, svakako. Pa, što se tiče inkluzivnog dodatka, mislim da je dobro da se konačno, nakon što je prvi put to rečeno 2011. godine, da će se raditi zakon o inkluzivnom dodatku, da su se godinama i godinama udruge borile za taj inkluzivni dodatak i drago mi je da će se on konačno implementirati. Ono što su neki naši glavni prigovori, što će biti glavni prigovori danas, je isto tako kao što sam govorila o dječjem doplatku, nema indeksacije, nema godišnjeg uvećanja inkluzivnog dodatka. Što to znači? Pa to znači da možemo čekati opet 3 godine da se taj iznos možda poveća. Mislim da to jednostavno ne bi trebalo biti slučaj sa socijalnim naknadama, da se one na taj nekako neregularan način povećavaju. To je prvo. Drugo, ono što je nama problem, jest da se inkluzivni dodatak ne odnosi na one korisnike koji su smješteni recimo u ustanovama socijalne skrbi ili koji imaju organizirano stanovanje. Dakle, za njih se ne predviđa inkluzivni dodatak, iako
te osobe jednako tako kao i sve druge imaju i svojih zdravstvenih potreba zbog pojačane zdravstvene njege i imaju isto tako potrebu za uključivanjem u zajednici i ono što mi govorimo cijelo vrijeme da inkluzivni dodatak on nije socijalna mjera, nego je on mjera koju bi trebala imati svaka osoba s invaliditetom da ima jednako pravo, da implementira jednako pravo kao i svi mi drugi za uključivanje u zajednicu. Dakle, to je osnovni postulat koji bi trebali imati sve mjere vezane za osobe s invaliditetom. I treće, ono što apsolutno ne razumijem je zašto se recimo osobama s invaliditetom ne omogućuje da imaju primjerice drugu nekretninu, jer ako imaju recimo drugu nekretninu ili pazite suvlasništvo u drugoj nekretnini koji se jako teško uopće može nekada i prodati zato što nije jedino ta osoba vlasnik nekretnine, za te osobe one ne mogu imati pravo na inkluzivni dodatak. Što se time šalje kao poruka? Da zapravo možete ili prodavati svoju imovinu ili imati socijalnu mjeru, odnosno inkluzivni dodatak. I nije mi to jasno zašto se na taj način tretira osobe s invaliditetom. I znate li vi ili neko drugi nekakve bogataše koji imaju ne znam kakve nekretnine, da bi se na ovaj način trebala vršiti kontrola nad osobama s invaliditetom. A pazite, u situaciji kada imamo, u Hrvatskoj vlasnike nekretnina koji imaju po 20 nekretnina, oko toga nemamo i dalje poreza. Međutim, ako osoba s invaliditetom ima drugu nekretninu da bi omogućila možda dostojanstven život, onda država zapravo ne daje inkluzivni dodatak. Mi se s time apsolutno ne slažemo.